Pozdrav cijenjeni gledatelji u temama dana televizije Slavonije i Baranje. Svakoga dana u Hrvatskoj živjeti sve teže. Najavljuje se poskupljenje cijene energenata od 1.4. Nažalost, neće se raditi o prvotravanjskoj šali. Malo prodaja, cijene su otišle, kako se to kaže, u nebo. Je li tako moralo i sve nekakve druge situacije koje nam se događaju u Hrvatskoj? Prokomentirat ću sa današnjim našim gostom, gospodinom Krešimirom Bubalom, ekonomist, bankar, predsjednik uprave jedne od trenutačno najuspješnijih tvrtki u Hrvatskoj, predsjednik Odbora za ekonomiju i gospodarstvo Domovinskog pokreta. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo, vlada je već najavila zbog ovih silnih poskupljenja paket mjera, znamo i umirovljenici, puno toga su nabrojali. Po vama, koliko to može u ovoj situaciji biti učinkovito? Pa uvijek morate znati šta je uzrok, onda uvijek nađete rješenje i rješavate posljedice. Vi ste rekli paket, ja bih rekao paketić. To izgleda 4,8 milijardi da je veliki iznos, no uvijek se treba vratiti na početak priče. Znači, kako je uopće došlo do toga da se bude inflatorni procesi, ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu. Razlog tome je helikopterski novac za vrijeme COVID-a, koji je pobacan, koji je bio štampan. I ako se u to vrijeme onda nakon toga posljedično zbog svih razloga koji su nastali, prije svega logističkih i drugih svih proizvodnih u procesu, pojavljaju tektonski poremećaji koji odgovaraju nekim globalnim igračima. Uvijek na kraju te procese plati mali čovjek. No, želim reći da je ovo paketić, znači paketić koji će pomoći našim umirovljenicima, ali i našim sugrađanima, no sigurno da je značajnije trebalo pomoći u tom dijelu. Prije svega trebalo je rasteretiti plaće. Znači, vlada se fokusira na to, ja vam uzmem pa vam onda nešto dajem. Pa kad gledate proračun zadnjih nekoliko godina, prije dvije godine proračun je bio 130 milijardi, ove godine je 162 milijarde, a od toga 42 milijarde je zaduženje. Znači, Hrvatska se dosta zadužuje iz godine u godinu, prošle gotovo tri godine 150 milijardi, što je značajan iznos i to će vraćati, ja bih rekao, djeca naše djece. Prema tome, Hrvatska mora donositi strukturne reforme, prije svega kad govorimo o gospodarstvu, kad govorimo o pravosuđu, kad govorimo o zdravstvu, kad govorimo o jedinicama lokalne uprave, kad govorimo o puno tih pitanja koje mi u Domovinskom pokretu otvaramo i namećemo kao teme, jer teme su prevažne. Evo, i neki dan me pitala jedna osoba iz Europske banke za razvoj, što mislite što bi trebalo Hrvatskoj napraviti u idućem vremenu da bi demografske mjere bile nešto jače nego što je bilo u prošlom vremenu, jer hrvatski najjači proizvod, ja bih rekao, ne samo prošlih 5-6 ili 8 godina od ulaska Hrvatske u Europsku uniju, nego i nešto duže, je hrvatski čovjek. Znači, mi školujemo djecu i ta djeca onda odlaze. No, vidljivo po potezima Vlade Republike Hrvatske, kad gledamo da govore da je rastao BDP, nije toliko rastao BDP koliko nam je ošlo ljudi van. To su ljudi koji šalju novac u Republiku Hrvatsku i troše taj novac ovdje, oni ili njihove obitelji. Prema tome, puno je tih problema o kojima se progovara, ali moraju se, ja bih rekao, onako mačem rezati i donositi reforme, jer bez toga Hrvatska će stagnirati u idućem vremenu. Da, sustavno. Evo, mirovine 1,28 radnik na jednog umirovljenika minus 19 milijardi kod iz proračuna. To mi je nekako onako početak cijele priče. Da, ako imaš takav start, ne možeš napredovati. Pa da, prema tome, Hrvatska prije svega mora donijeti demografske politike koje će pomoći da ljudi ostaju na ovim prostorima, jer džaba na sve ako ljudi odu. Znači, BDP će sigurno rasti ako još ode par sto tisuća Hrvata, ali nije to rješenje za Hrvatsku dugoročno, zbog svih nas koji ovdje živimo i koji želimo da nam djeca ostaju živjeti na ovim prostorima. Prema tome, te mjere moraju biti brže, efikasnije, ne smije se više odugovlačiti i čekati neka bolja vremena. Doće samo gora vremena ako se ne budu vukli potezi vrlo brzo. Dobro. PDV na namirnice, evo konkretno jedan slučaj, trgovci mogu ostaviti cijene, ne moraju? Pa trgovci sigurno će smanjiti cijene, jer sigurno da u strukturi formiranja cijene PDV je važan i sigurno će se odraziti na polici. No uvijek kad imate cijenu, onda morate sagledati procese prije toga. Recimo, mi smo ovdje kraj koji je vezan na poljoprivredu. Znači, ako je današnje ulaganje u
proizvodnju u poljoprivredi 3 puta skuplje nego što je bilo prije godinu dana kad govorimo o gnojivu, kad govorimo o repromaterijalu, okay, kad govorimo o plavom dizelu, kad govorimo o drugim parametrima. Kad vidimo da to raste, onda šta možete? Možete očekivati za godinu dana vekom kruhu od 20 kuna. Znači, to vam je jedan proces. Jel mi kao kompanija koja se bavi i nabavom i prodajom, sigurno pratimo burzovne cijene. Ako pratite čelik, aluminij, željezo, bakar, staklo, polijetilen, sve ono što su burzovne robe ili cijenu struje ili plina na burzama, onda možete predviđati situacije. I mi smo u kompaniji u kojoj radim zavezali na 2 godine i kontejnere i plin i struju. Predvidjeli smo ovu situaciju i puno toga smo na vrijeme napravili. I dio burzovnih roba, kad smo vidjeli da pikovi rastu, sigurno smo vrijeme naručivali. Prema tome i logistički pravci su se bili poremetili, ali nikad niste vidjeli praznu policu u kompaniji u kojoj radim. Prema tome, na vrijeme smo znali nabaviti, no isto tako, ako proizvođačke cijene kažu da su rasle u Hrvatskoj 16% prošle godine dana, mi procjenjujemo da su rasle oko 23,7%. To se uvijek preljeva na krajnje kupce. Trgovci mogu svoje marže smanjiti i smanjivat će sigurno i u idućem vremenu, ali uvijek postoji neka granica optimalnosti, jer morate kalkulirati sve zavisne troškove. I imperativ je uvijek da kroz konkurenciju dođete na to da imate što povoljnije cijene odnosno na konkurenciju, da se možete na kvalitetan način takmičiti na tržištu. No i zato želim reći, mi smo globalna kompanija koja radi s cijelim svijetom i dobro znamo što se događa, ali uvijek gledamo za bilo koju grupu proizvoda da imamo izvore dobre i da imamo uvijek alternative. Prema tome, Hrvatska mora imati alternativu i sigurno da je stvar i oporbe da nameće teme i alternative kad govorimo i o toj poreznoj i o demografskoj i o drugim svim politikama koje su važne za Republiku Hrvatsku. Gorivo nije se diralo. Pa, meni je bilo malo smiješno prije nekog vremena kad je premijer rekao branit ćemo vas na 11 kuna. I onda odete preko granice, tu malo u susjedstvu i vidite cijena istog tog dizela 8 kuna. Sad je na 11 i nešto, ali svaki naš čovjek to osjeti. Ako plaće nisu rasle ili su rasle minimalno 4-5%, a inflatorni pritisak je bio značajno veći, onda se može reći da se lošije živi. Prema tome, na svima je odgovornost da donose poteze i upravo da sustavno radimo na svim mjerama koje su važne, da se uopće ne dogodi neki loši scenarij. Iako mislim da ovo smirivanje i ove mjerice će malo umiriti procese i dolazi ljepše vrijeme, pa nekako mislim da će ljudi... Živit će do jeseni, a onda ćemo vidjeti što slijedi. Hrvatski narod je dosta žilav i otporan, prema tome žilavi smo mi, ali kažem, mora se sigurno strateški promišljati o budućnosti Hrvatske, ne onako jednodnevno donositi odluke ili neke vatrogasne mjere koje će onako imati kratkoročne efekte. Puno su važniji dugoročni efekti, dugoročna ulaganja i promišljanja ne samo o energetskoj strategiji Republike Hrvatske, nego svim strategijama koje su važne za opstojnost ovog naroda. Porezne olakšice, porezi na plaće, po vama, koliko se tu treba nešto promijeniti? Pa neki da me baš jedan novinar pitao, kaže, oporezuju se naši ljudi koji su ošli trbuhom za hrvom izvan Hrvatske. To je odlična demografska mjera. Pa neko je najavljivo, nedavno, 200.000 za povratak. Onda smo se malo i našalili, pa kaže, stići će vas naša ruka i u Austriji. Mislim na poreznu upravu koja je sad, dosta tih naših ljudi koji su otišli van, našla način da ih oporezuje. Jer sa svim državama Republika Hrvatska nema sklopljene ugovore da se izbjegne dvojno oporezivanje. Jer kod nas je neoporeziva osnovica 48.000 kuna, u Austriji je to 11.000 eura i onda se javlja taj gap i razlika i na to se traži porezna uprava da plate ljudi porez, ali sigurno da treba to izbjeći. Najmanje što država može učiniti za ljude koji su ošli trbuhom za kruhom i ostavili ljude na svoje obitelje na ovim prostorima, najmanje što može napraviti je upravo da se izbjegne to, da se potpiše s tim državama taj ugovor o izbjegavanju dvojnog oporezivanja. Da, mogu nam onda uzeti i to, recimo, austrijsko, njemačko državljanstvo, sve više nije toliko teško, znači nam ta demografska mjera biti još bolja, već nas ima 400.000 manje. Ovih 400.000 ljudi je otišlo, dobar dio je ošao iz revolta, jedne tihe revolucije, ali sigurno da će dosta ljudi povući potez zbog ovoga ako Hrvatska ne učini taj napor, a mora učiniti. Sad smo nabrali dosta toga cijene. Tu nas još čeka uvođenje eura. Najavljuje se povećanje kamata, nekretnine u Hrvatskoj, kao da smo u Londonu. Dobro, otvarate dosta pitanja.
ali u prošlim godinama dosta se često govorilo da ulazak u europski monetarni prostor Hrvatskoj garantira manje kamatne stope. Znači, ja ću reći da, evo, ja kad tražim neke uvjete za kredit za kompaniju koju vodim, obično su krediti tu negdje oko 0,6, 0,65. Naši građani plaćaju 4,5 i više posto kamate i još se traži da država sufinancira stambene kredite. Prema tome, bolje da je država ulagala u stambene jedinice, a ne sufinancirala banke. Jer banke imaju puno jeftinije izvore. Čak u gospodarskim subjektima se, ako drže veće iznose sredstava u eurima, naplaćuje 0,5% za držanje eura. Ono što nijedna zemlja do sad nije imala ulaskom u europski monetarni prostor, a to je da je bio inflatorni pritisak dosta velik, kao što se Hrvatskoj događa u ovom trenutku. Tako da imamo mi određenih izazova kao država. Trebali smo 2025. Ovo ćemo 2023. vjerojatno u europski monetarni prostor i doći do konverzije. Da li će biti konverzija na 7,5, 4, 3, 5, 0 tečaju ili nekom drugom, to ćemo vidjeti, ali sigurno da varijabla koja nas očekuje je euro od 1.1. Ali dobar dio naših sugrađana su, ja bih rekao, i orijentirani u prošlim godinama dosta bili na euro, kad govorimo o štednji i kreditima i svim drugim varijablama. Bitno da se ne poremeti tečaj do upravo tog 1.1. Dobro. Možemo malo evo i o plaćama. Kada je javne službe u pitanju, tražili su sad u nekakvim ratama doći do 8%. Obično je, kažu, javna uprava da nam je neučinkovitija. Pred izbore se priča kako će biti manje te birokracije, a sad evo. Pa dobro, imate u javnoj upravi puno divnih ljudi, vrijednih ljudi koji rade odgovorno svoj posao. Dobro, imate i uhljeba, ali njih treba čistiti. Ono što je evidentno u Hrvatskoj, do kraja iduće godine malo će biti ljudi koji će tjet raditi, a da neće imati 1000 eura neto primanje. Jer jednostavno i troškovi života i ono sve što se predviđa u idućih dvije godine da će se događati, ta plaća će morati rasti u Hrvatskoj, ali zato je bitno da i država racionalizira broj općina i jedinice lokalne uprave u Hrvatskoj. Njih je 555. Mora biti puno manje, moramo biti puno efikasniji. I upravo dio sredstava je tu, a upravo najizdašniji prihod općinama i gradovima su porez na dohodak. Znači, vi danas kad hoćete isplatiti plaću nekom 7.500 kuna, otprilike bruto vam je 12.500 kuna. Znači, vidi se koliki je trošak države, općina, gradova, normalno kad je prirez u pitanju. Prema tome, dosta je taj trošak veliki i sigurno će država morati neoporezivi dio dohotka povećati, kao što sam malo prije rekao, kao što je primjer Austrija. Tako da ako imamo europske cijene u Hrvatskoj, u puno parametara da se mjerimo s Europom, onda moramo i u dijelu neoporezivog dohotka. Tu naravno moraju u vladi biti stručni ljudi. Nećemo sad u to previše ulaziti, ali evo, premijer se uvijek kune kako ima izvrsne ministre, da ih neće micati po cijenu ne znam čega. Malo evo i proteklog vikenda afere, najblaže rečeno, s prstima u pekmezu uhvaćeni ministri. To je nekako onako se sporadično događa. Pa nekako su ljudi već oguglali na te sve afere i nas ne zanima. Nas zanimaju afere, zanima nas bolji život. Kad ljudi ne nađu ovdje bolji život, traže ga negdje dalje. Prema tome, Hrvatska mora biti mjesto boljeg života i uvijek kad se sanjilo onako i naši djedovi i očevi o toj Hrvatskoj i kako će biti kad dođe Hrvatska jednog dana, oni nisu snivali baš da će ovako biti, da će ljudi nastaviti tendencija se odlaska u inozemstvo. Prema tome, to što premijer misli, teško mi je dokučiti u njegove glavi, ali sigurno da se mora obračunati sa kriminalom i korupcijom i svim onim što je loše u društvu. Jer Hrvatima je jako važno kako će živjeti, kakva će biti percepcija naše domovine. No kada gledamo upravo i te kriterije međunarodne, Hrvatska je neka 63. zemlja po korupciji. Prema tome, vidi se da tu ne radimo ono što bi trebali. Prema tome, tu se moraju vući snažniji potez. Puno se upravo i premijer pričao o toj sposobnosti, ali mislim, evo, ja ću uzeti primjer nesposobnosti vezano za sanaciju potresa. Znači, bio je rok do 6. mjeseca. Sad sam kao veliki uspjeh smo napravili, što su nam produžili na još godinu dana. Svega 4% novca, nijedna kuća nije izgrađena. Po vašem mišljenju, uopće u narednih godinu dana hoćemo li nešto učiniti, odnosno hoće li vlada? Ispada da u politici pravite problem, ne riješite problem i onda tražite produženje vremena. Znači, ja sam navikao u sustavima rade gdje vam se kvartalno donosi ocjena jeste prošli ili niste prošli. Znači, gledamo se svaki dan, svaki mjesec, svaki kvartal, a normalno i godina. Prema tome, ako želite
imati dobre reference i ako želite biti odlični, onda morate pratiti svaki dan što se događa. Ne može proći godinu dana i da se ne izgradi ni jedna kuća. Stvarno je velik poduzetnički zadatak potrošiti nečije tuđe novce. I da bi pomogli ljudima. Mislim, to je sramota i o tome ne vrijedi trošiti vrijeme. Mislite za godinu dana da ćemo biti u sličnoj situaciji? A ne vrijedi trošiti vrijeme, uopće to se može vrlo brzo riješiti. Zakonski imate sve alate u rukama, prema tome to mora ići vrlo brzo, brzo, brzo. Idemo mi sad u našu Slavoniju. Najavljivali su se isto tako veliki projekti. U stvari, ništa značajno. Sela su nam i dalje prazna, građani ovdje uvelike rade za minimalac, seljaci nezadovoljni, prometna povezanost očajna. Pa je, ko je navikao ići vlakom, autobusom, sigurno dosta linija da su se ukinile i sigurno da je problem. Ali isto tako često se govori o stambenim poticajnim kreditima. Vidi se da je Zagreb povukao dosta i neka regionalna neka središta, ali puno je važnije prostori koji imaju slabiju razvijenost, ja bih rekao i po europskim standardima, ako smo mi na 30-35% razvijenosti Europske unije, onda sigurno tim prostorima treba pomoć, posebice ruralnim prostorima. I u idućih nekoliko godina, ako se tu značajno ne bude pomagalo, ostaće prostori prazni. Ja sam u više navrata prehodao cijelu Slavoniju i dobro sam osjetio te procese. Pa često smo i u prošlim godinama, dok sam značajnije bio prisutan u političkom životu, progovarao o tim temama, jer vidjeli smo šta se događa i šta treba napraviti. I u poreznom smislu, ali isto tako i u svakom drugom smislu, kad govorimo o poljoprivredi, kad govorimo i o drugim granama, gospodarskim zonama, razvoju ovog prostora, jer taj prostor se značajnije mora i porezno rasteretiti kako bi se razvijao. Nije Hrvatska samo Zagreb ili neka regionalna središta. Da, dok cijene 2-3 tisuće eura rastu, u drugim dijelovima Hrvatske malo ovdje... Malo ste i rekli. Da, cijena kuće, možeš kupiti kuću za 5 tisuća eura u Slavoniji. Ne bi podcjenjivao ničiju kuću, ali... Ne, mislim, dovoljno govori u kakvoj smo situaciji. Naši prostori su ostali prazni i to je vidio više nekako ljudima po kojoj strava ispred kuće. Grad Osijek. Bili ste gradonačelnik, dobro poznajete i funkcioniranje gradske uprave. Iako, a nešto malo. Iako ne radite trenutačno u Osijeku, tu vam je obitelj, dolazite često se ovdje. Evo još malo će i godinu dana nove gradske uprave na čelu s gradonačelnikom Radićem. Malo vaša ocjena stanja. Uvijek vam je prvi godinu dana, medeni mjesec. Ovaj. Bitno da se ne uljuljate u PR-u. PR se dosta solidno radi, ali što se tiče drugih stvari, sigurno sam očekivao već iskorak. Ja i dalje vjerujem da Radić može biti jedan solidan gradonačelnik, samo treba više raditi, što mu i prezime kaže, ali isto tako malo i slušati oko sebe i okupiti jedan tim jačih ljudi. Prema tome, malo osjeća se jedna podskapacitiranost kadrovskih rješenja i onda vidite te promjene i direktora i ovih onih. Mm-hmm. Ali tu treba jedna čvršća politika. Nije sve u PR-u, nego svi mi građani volimo i čistu ulicu. Sigurno nas ne zanima je li gradonačelnik okrečio u ured ili nije, nego zanima nas da grad bude uredan, da nema rupa, da se privlače sredstva, da se dovode investitori i da se grad razvija. To je važno. PR je ok, ali uvijek vam prođe taj medeni mjesec i onda ljudi očekuju rezultate. Svi mi očekujemo rezultate i očekujemo da se bolje živi. Prema tome, bivši gradonačelnik je znao reći da mu je doktor prepisao, da mu je dobro raditi. I to je ok bilo. Čovjek koji je doktor prepisao da mora raditi, ali prođe vrijeme kad imate prostora da možete učiti, ali nakon toga nije dobro kad duže vrijeme nešto učite. Da, malo toga u stvari napravljeno. Sad smo došli do toga da nam žbuka otpada sa zidova, pošta, Hotel Royal i ne priča se o obnovi, samo se stavlja, valjda će nam cijeli grad biti na kraju pod skelama. No, dobro, ima spomenička renta iz koje se to može obnoviti, ali evo, drago mi je da neki projekti koji su još iz mog vremena onako ostali u ladici. Čepinska, odnosno Leopoldova, onda nije bilo valjda vertikale pa nije moglo proći. Pa nije, mi smo u tom vremenu napravili izvlaštenje, napravili projekte, potrošili 1 milijun eura u tom vremenu. Da pripremimo sve ono što je važno, ali evo, 10 godina ti projekti su čekali. Drago mi je da su to jedan od projekata koji kreće, ali sigurno da puno tih stvari još imaju u ladicama, malo treba te ladice. Smeta li vam Zrinjevac, dvorana, vi ste krenuli naprko, koliko se stiglo, došlo se do pola i stalo. Dobro, mi smo ovaj zapadni dio riješili, jer trebalo je istočni i umit energetski Zrinjevac, dvoranu. Puno je tih projekata koji se mogu danas iskoristiti, ja bih rekao, iz
fondova, kad govorimo o energetskoj učinkovitosti i drugim stvarima koje nekad se nije mogla. Prema tome i evropska sredstva su dostupna, prema tome sredstava ima, samo treba udarati projektima. Pretpostavljam da ste ponosni kad prođete preko ovog Trga slobode. Da, onda svi mi volimo naš grad i kad je neka i rupa, ono, zažmirimo. A dobro, to je ovaj grad. Ali, zadnji veliki projekt u stvari u Osijeku. Puno ljudi danas koji su rođeni u Osijeku ili živjeli u Osijeku, mm-hmm, danas rade u nekim drugim sredinama i dosta pomažu Slavoniji i sigurno je to imperativ. Svi mi želimo da grad bude što bolji, što ljepši, što snažniji, da se o gradu što ljepše priča, da se u grad doseljava, ne da se odseljava. Koliko nas nažalost, je otišlo? Ostalo dosta, nas je dosta. Manje od 100.000 u Osijeku. A čujte, nažalost, da. Mm-hmm. Dobro, puno tih projekata je najavljeno, gimnazija, tu je bolnica. Po vašem nekom mišljenju, treba li nama uopće nova bolnica, pa čujte, zgrada? Svi mi znamo da imamo bolnicu, onda napravite još neki objekat ako vam treba, ali nekad treba gledati šta je oportuno kad govorimo o trošenju sredstava, da li su to 10 miliona, 100 miliona, milijardu. Ovo uvijek treba gledati šta to znači za gospodarstvo, nova radna mjesta, kvalitetu življenja i tako dalje. Bolnički kompleks, drago mi je da se hitan prijem gradi, ali isto tako uvijek možete srušiti neku zgradu pa napraviti novu ili se proširiti prema tranzitu ili nekoj drugoj lokaciji. Često se papir svašta trpi, onda se često govori o nekim idejnim rješenjima, pa i kad vidite i ove manje projekte kao što je gimnazija, RDC ili neke druge stvari, vidite da je prošlo i 10 i 12 godina dok se neke stvari realiziraju, ili nogometni stadion, godinama se već da gradi, ili obal utvrda, sjećam se tamo, 2004. 2005. smo prvo kamenje bacali i kretali sa Hrvatskim vodama u projekte partnerske još dok sam bio u Županiji. Puno tih stvari se treba, onako ja bih rekao, malo dobro, nekako krenemo, ali onda kao da negdje zapnemo. Ma ima dobre volje, ima dobre volje, ja bih rekao, ali dobro. Kažem, treba biti uporni malo. Dobro. Osim što ste gospodarstvenik, evo rekli smo i on i bude naš... poticajno. Poticajno. Pa niste jako kritizirali, niste zadovoljni. Ali nisam nikad čovjek koji treba kritizirati radi kritiziranja, nego da to bude poticajno uvijek. To dobro. Nam je cilj svih nas koji živimo i volimo naš Osijek. U domovinskom se pokretu, evo, rekli smo što kod vlade ne valja te neke mjere. Malo je nepokretna. Malo je u kolicima. Domovinski pokret, nacionalna moramo stranka. Moramo se malo našaliti, moramo, dosta je ozbiljnih tema. I ono, preozbiljno nam da. Je. Dobro. Domovinski pokret. Što možete vi kao, evo, oporba, HDZ je tu di je, SDP, ja ću se usuditi reći, gotovo ne postoji. To je nekakva i prilika, treća ste opcija, nekakva vaša vizija Hrvatske, što je ono što biste vi želeli činiti? Mi smo prošli dječje bolesti i sad kroz naše odbore koji su dosta intenzivni, mi često nastavimo da izđemo sa temama koje su aktualne, koje su važne. Pa i neki dan smo u Osijeku imali presicu kad govorimo o poljoprivredi, kad govorimo o repromaterijalu, plavom dizelu, kad govorimo o beskamatnim kreditima i svemu onome što je važno upravo za proljetnu sjetu. Jer ako se sad ne napravi puno toga što je važno, onda možete očekivati krajem godine nego poskupljenje svih cijena na, ne samo na burzama poljoprivrednih roba, nego isto tako i na našem domaćem tržištu. Prema tome, sad se donose odluke kad govorimo o onome što je proizvodnja danas. Svi naši ratari, svi stočari znaju dobro napraviti kalkulaciju, znaju što znači finalni proizvod. Dobro. Ali mora to sagledati i u Ministarstvu poljoprivrede. Osim toga, evo kako vidite, nekako, recimo, ali kada ste vi... Svaki odbor upravo progovara onim aktualnim temama koje su važne, pa evo i prošli tjedan se progovaralo o demografiji, o mjerama koje su važne sa gospodinom Štercom koji je bio na presici. Prema tome, ja koliko stignem, pomažem upravo kroz odbore i kroz neke druge stvari, iako, kažem, čovjek ima dosta posla, nastavim na svim frontovima. Bogu hvala pa mi kratko traje spavanje, brzo se naspavam, pa mogu dosta toga i napisati i složiti, ali kažem, intenzivno je razdoblje i kažem, Hrvatskoj se moraju nuditi rješenja, pa ne samo vladajući, nego isto tako oporba, tako da su upravo ti konstruktivni prijedlozi, kako nam predstavljamo isto tako i u Hrvatskom saboru, itekako važni. Kad je demografija u pitanju, mislite da nije već pomalo prekasno? Pa ja ne mislim ništa, ja sam, evo, Bogu hvala, imam 4 djece, ali svi mi trebamo dati svoj neki maksimum. Imate puno obitelji koji ne mogu imati djece, prema tome potpomognuta oplodnja je nešto što je isto tako jako važno, ali bitne su i mjere.
da se vrati ljudima jedan pozitivan, onako, ja bih rekao, zamah i da mogu živjeti od svog rada. Jer kad vi danas stavljate u vagu, hoćete pojačati plin ili ćete kupiti burek? Mislim, većina ljudi dosta loše živi i 60% Hrvata živi sa nekih 6000 kuna neto primanja. Prema tome, ispod toga. Naši umirovljenici sa malim mirovinama, puno ljudi koji su onako na granici. Prema tome, kad vidite da Rijeke ljubavi kao humanitarna organizacija sve više ima korisnika, onda to nije dobro. Onda vidite, Hrvatska ide u pogrešnom smjeru. Prema tome, to su politike koje se moraju mijenjati pod hitno. Dobro. I evo, ne možemo ne spomenuti COVID protekle dvije godine. Non stop slušamo o tome. Konkretno u vašem poslovanju uspjeli ste nekako se izboriti. Pa jesmo, osjetili smo to. I znali smo prevenirati puno tih stvari na vrijeme, kako u sigurnosnom smislu, termokamera i drugih stvari. Nastojali smo zaštititi ljude, ali isto tako imali smo brige da imamo naše robe. Puno toga smo napravili web prodajom, click and collect, i nastojali da se pridržavamo tih mjera. Iako, kažem, mjere su često bile preagresivne i vidi se da nisu korespondirale u cijeloj Europi na isti način, a vidi se da većina zemalja je danas izišla iz mjera, a Hrvatska još uvijek ima mjere. Prema tome, vidi se sad i razlika u državama koje su imale nešto jače mjere, nešto slabije, ali vidi se da se vlada često ili stožer, da su znali promašiti u mjerama i prognozama. Sve skupa promašiti. Ali i previše je bilo zatvaranja u jednom trenutku kad faktički nije bilo... Da, većina zemalja koja je imala i veći broj. Ali kažem, ima puno ljudi koji su i teže prošli ili koje smo nažalost izgubili u svom okruženju u tom vremenu. Nažalost, tako da... Teško je to tema, puno je bilo i nekih možda loših koraka. Da. Najavljivali su da će biti nestašice. Evo, sad ste rekli da vi ste pazili da kod vas su police pune. Je li je to ono što nas očekuje, da jednostavno cijene će ići gore, a da ni proizvoda koje želimo neće biti? Ja mislim da se cijene stabilizirati ove godine i mi već osjećamo jednu stabilizaciju cijena. Ali i trgovci se isto tako trude da dođu do što jeftinijih izvora. Jer kažem, mi radimo s cijelim svijetom, ne postoji zemlja s kojom faktički ne radimo. Bilo koji proizvod se čekira na razini cijelog svijeta i uvijek gledate, analizirate i zavisne troškove i sve. Tako da naše police su bile pune sve ovo vrijeme, proizvoda smo imali, ali isto tako balansiramo oko cijena i isto tako uvođenje eura. Imat ćemo dosta posla, ne samo o označavanju i promjeni, jer tu će doći do konverzije, znači iz kune u euro. Neće biti zaokruživanje cijena, nego će biti čista konverzija. Prema tome, to je ono što i kroz udruženje, i kroz HUP, i kroz udruženje trgovaca vidim što kolege razgovaraju, jer sigurno da je imperativ da potrošnja bude stabilna, da opskrbni lanci budu stabilni i da svi konzumenti iz Republike Hrvatske mogu doći do proizvoda što se tiče cijena, da budu povoljnije nego što je u okruženju. Ali često vidite u prehrambenim artiklima da u susjedstvu su cijene povoljnije. Prema tome, puno je tih poreza koji se plaćaju upravo, ne samo PDV, nego i prije toga. Ja ću vam reći da mi smo prošle godine kao kompanija raznih poreza, prireza, naknada, da vam sad ne spominju, do spomeničke rente, platili prošle godine 381 milijun kuna. To je puno sredstava. Prema tome, skupa smo dosta država i kažem, država se mora prije svega racionalizirati, digitalizirati, transformirati i biti efikasnije i učinkovitije nego što je to onda. I da za tu skupoću koju naplaćuju to građani, da daju jedan dio vrate. Pa vi kad pogledate strukturu, recimo goriva, koliko je trošarina, koliko je drugih stvari, i onda kad kažete, kad vas neko brani na 11 kuna, nemoj me, molim te, braniti na 11 i nešto, ako u susjedstvu imaš po 8 i nešto kuna, isti taj dizel. Prema tome, nemoj me braniti. Kao da namažu oči, ali dobro. Puno hvala. Evo, ja se nadam da se opet, mi se ovako vidimo otprilike svakih godinu dana. Evo, ja nastavim, vi kad zovete, ali nisam ni ja svaki dan u Osijeku, prema tome često sam na putu, tako da, hvala vama. Htjela sam reći, idući put kad se vidimo, će možda moći biti još malo optimističniji, da će se neke stvari promijeniti na bolje. U svakom slučaju,
Ja procjenjujem da će ova godina turistička sezona biti puno bolja nego što je bila prošle godine. Ja vidim da se more budi ove godine i da je puno bolje nego što je kontinent. Prema tome i predviđanja naša za ovu godinu su da ćemo imati gospodarski rast, ali kažem, on je onako konzervativniji nego što je predviđala Hrvatska narodna banka. Isto tako, Hrvatskoj su dosta tih sredstava na dispoziciji europskih fondova, NPO. Prema tome, dosta toga možemo napraviti, a i da ne ide iz državnog proračuna, iz hrvatskih javnih sredstava. Prema tome, tu se trebamo fokusirati, tu imamo jako puno šansi. Prema tome, ja sam tu optimista, ali kažem, mora se tu ipak malo biti borbeniji, malo agresivniji, malo više uključiti sredstava, ja bih rekao i hrvatske pameti, i onda će to biti dobro. Malo manje uhljeba, malo više radnika i... Pa dobro, ali ne treba generalizirati, svakdje ima i dobri i loši ljudi. Puno hvala. Vidimo se opet nekom novom prigodom. Bila je to još jedna teme dana emisija. Vidimo se ponovo sutra. Lijep pozdrav.